Dobrodošli, dobro došli odnosno dobro jutro, u šest popodne. Ja sam nakon onih videa danas ipak morao malo spavati jer me presjeklo malo sam pretjerao, ne spavam, ne spavam danima. Danas kroz dan na YouTube išlo je nešto na Instagram. Ako imate Instagram zapratite, danas je možda više vijesti izašlo na instagramu kripto teme nego na YouTube. I ono što ću se truditi, što sam vam obećao, će da će biti različite vijesti na jednoj i drugoj platformi, tako da sve ono što vidite na youtube nećete vidjeti na Instagramu, sve ono što pročitate na Instagramu neće biti na YouTube-u. Čisto da budu zanimljive obe platforme, tako da zapratite Instagram kripto teme, a mene je ova vijest tako nasmijala, zato jer ovo je, ova sad vijest koju ću vam reći, to bi trebala biti tako normalna vijest, tako prirodna vijest, znači vijest važna za, za vas, za mene, kao da se otvorio novi kafić u kvartu, kao da se u zgradi gdje živite otvorila nova mesnica ili tako nešto. Što se to dogodilo? U Sarajevu je otvoren Bitcoin bankomat. Bitcoin bankomat. Znači, u nekim zemljama to je sasvim normalna stvar u shopping centru stave bankomat na kolodvoru stave bankomat na protočnim mjestima gdje su ulice sa puno ljudi postavljaju se bankomati tisuće tisuće bankomata oko nas međutim pogledajte kako su mediji pristupili toj vijesti da je u sarajevu otvoren bitcoin bankomat Jesmo smo spremni pogledajte vi ovo ispod ove plave podebljanog naslova plavoga imate ovo gdje piše prije koliko sati je vijest objavljena pazite vi što je vijest dana prije 5 sati, prije 22 sata, prije 57 minuta, prije 9 sati, prije 4 sata, idemo dalje, prije 9 sati, prije 8 sati, prije 4 sata, prije 8 sati, prije 5 sati, prije 5 sati, prije 9 sati, prije 3 sata, prije 5 sati, prije 2 dana. Znači, koliko god da scrollate, to je toliko prenošena vijest, kao da je, nemam pojma kao da se igrao derbi pred sto tisuća ljudi, kao da je neko osvojio svjetsko prvenstvo, kao da se breaking news neki dogodio, ova vijest je popraćena kao nešto nenormalno, kao nešto ono, wow, otvorio se Bitcoin bankomat. I kroz ovakve stvari, kroz ovako prenošenje vijesti, mi možemo vidjeti u biti kako mi živimo u, u jednom dijelu svijeta gdje zaista kasnimo, u mnogim stvarima, gdje zaista zaostajemo u mnogim stvarima, jer ovo uopće ne bi trebala biti vijest. Ali neka je vijest. Ja sam jučer u videu govorio da mi ovdje ova zajednica, kripto zajednica na, na prostoru XU na cijelom ovom Balkanu, da mi sami nismo svjesni koliko smo jaki, koliko nas ima i koliko možemo biti jaki da se udružimo i da zajedno investiramo u Bitcoin samo jedan tjedan da svi zajedno 20 dolara Bitcoina kupimo i to ponavljamo svaki tjedan da se radi o milionima a onda zamislite u velikim zemljama gdje živi 50 milijuna ljudi 100 milijuna ljudi neke zemlje od 200 milijuna ljudi koliko su oni tek jaki a da ni sami nisu svjesni jer kad je Bitcoin u pitanju tu nema Balkan tu nema XU, tu nema zemlja ova ona Europa Amerika, Latinska Amerika ili Australija ili koji god kontinent nebitno je. Svi smo ista vojska, svi smo dio iste ekipe i nas može biti samo više. Međutim, ima jedna fora. Bitcoina ne može biti više. Tako da ovaj neka se bankomati otvaraju i nadam se da uskoro kad u vaš grad stigne Bitcoin bankomat, to neće biti vijest koja je bilo kome zanimljiva zato jer će već svi imati volete, novčanike, naloge na menjažnicama i Bitcoin u svom džepu.